Poštovani gledatelji, dobra vam večer u nedjeljnom dnevniku Vinkovačke televizije. Danas je obilježena 21. godišnjica od pogibije 12 hrvatskih branitelja kod spomen obilježja na Privlačkom putu u Mirkovcima. Na početku večerašnjeg dnevnika pogledajte izvješće s tog događaja, a potom ostanite uz redovnu rubriku 7 VTV dana te sportske vijesti i vremensko izvješće. Prošla je 21 godina od pogibije, odnosno ubojstva 12 hrvatskih branitelja u Mirkovcima na Privlačkom putu. Oni su na današnji dan 1991. godine krenuli uspostaviti red i spriječiti tada još teroristička djelovanja iz kasnije dobro poznatog četničkog uporišta, odakle su svim raspoloživim sredstvima tučeni Vinkovci i okolna naselja. U istoj akciji tadašnja JNA po prvi je puta javno otkrila da je svoju stranu već izabrala. Došli smo na zapovjed ovdje u Mirkovce, uspostavljamo ustavno pravni poredak, a znate kako je bilo, ono, nemate ničega, koliko smo mi imali u džepovima, ponijed toga, municiju opreme. I na kraju došli mi ovdje da napravimo neki red, reda, ne da njega hvatamo, lovimo, ubijamo ili nešto. A što su oni nama to napravili, što god su umate ovdje, oni su to i ubili. I prošlo je to kako je prošlo, bilo je, Bože sačuvaj. Jedna akcija koja je paralela sa Borovim selom. Razlika je naravno u tome što je ovo organizirana akcija sprječavanja granatiranja Vinkovaca i gdje se po prvi puta javno takozvana JNA uključila u samu akciju kada je spriječila da ovih, znači 12 poginulih i ovi koji su bili na ovom području, da iziđu prema Vinkovcima preko Vrapčane. Znači pustili su ih na ulazu, na izlazi su im zabranili, tako da je ovdje napravljen masakr. Ruža Šimunac izgubila je u Domovinskom ratu sina, a na Privlačkom putu i tada 24-godišnjeg nećaka Marinka Šimunca. Prvi puta je skupila hrabrost doći ovdje pitajući se je li ovo država kakvu su sanjali mladi hrvatski ratnici. Ja sam izgubila sina unazad 20 godina, ovo je nećak naš koji je godinu dana prije nastrado, pa evo sad jednostavno danas je ovaj tako težak dan da u Cerni mi isto imamo obilježje, a ovdje je došlo vrijeme evo da ja sad skupim hrabrost. Nisam ovaj dolazila, a evo sad kad sam došla, teško je, teško je. Mislim, ovo čovjek, moramo se, što kaže, držati svi zajedno. A kad vidim da ljudi koji su bili, da su danas, ovaj, ne mogu se poznati. Jednostavno, oni su dali sve od sebe. Za ovih 20 godina su propatili i ko zna dokle ćemo još se boriti da bude to sve onako kako smo očekivali. Za sad još nije, ali valjda će biti bolje. Vrijeme ne liječi rane. Ne, ne. Evo, taman i naša predsjednica ovaj, nekadašnje moje udruge, a sad sam ja eto došla, ovaj, konačno sam se smirila. A ona evo danas još uvijek traži svog sina, kojeg sam ja isto tako očekivala, ali evo, dobili smo tužnu vijest. A i ona na neki način zatvara to naše poglavlje i život mora ići dalje. Daj Bože da bude ovim ljudima koji ostaju i naraštaj koji dolaze da im bude Hrvatska, baš Hrvatska, a ne da ono kažemo sad je imamo, a u njoj nemamo ništa. Bilo bi ovaj lijepo da to sve se ovaj ostvari. I uvijek su ovo prilike da se priupitamo svi skupa da li država Hrvatska da je dovoljno za stvaranje Hrvatske domovine kako su oni željeli ili ne, da li možemo više dati. Pogotovo na našem prostoru gdje su dali mnogi živote, stradali, poginuli, nestali, ranjeni, gdje je uništeno gospodarstvo, da je dovoljno država Hrvatska ili ne. Ja smatram da treba još snažnije, puno je dano, obnovljeno je, dosta toga porušenoga. Međutim, život se ne mogu vratiti, ali se može dati jedan doprinos za stvaranje bolje Hrvatske države, ravnomjerno razvijene Hrvatske, da ne odlazi se iz ovih krajeva, iz ovog prostora, da budu razvijeni ovi prostori, da se gospodarstvo razvija. Mislim da tu Hrvatska treba još snažnije i značajnije dati i da se na neki način izjednačavanje razvitka ove naše države Hrvatske dogodi i da ovi stradali krajevi gdje su najviše života dano, gdje je najviše stradalo ljudi u Domovinskom ratu i se najviše stradalo gospodarstvo, da se konačno oporave i počne se razvijati kao i ostali dio Hrvatske. Mislim da tu treba snažnije država Hrvatska i svi skupa zajedno dati kao pojedinci, kao država Hrvatska.
Obiteljima i suborcima nije preostalo ništa nego doći svake godine do spomenika kraj ceste i ostaviti vijenac, nadajući se da će do one sljedeće godine netko biti optužen za zločine koje je ovdje počinio. Niko nije suđen i nikoga ne sude, nikoga ne privode. Nikad se niko nije našao tko je pucao, tko je... Ne, koliko mi znamo, niko još nije ništa rekao tu, mada su oni tu falili ko što je radio i kako je radio. Jer nisu svi bili ubijeni jednim metkom. Bili ranjeni, sad to je... Zapravo se dobro zna, ali... Pa zna, ali niko ništa ne poteže. Žalosno. Evo već druga godina da policijska uprava nam nije dostavila imena paravojnih, znači zapovjednika paravojnih formacija u Mirkovcima, ali imamo informaciju da je nakon same akcije policijska uprava izvršila ovdje, znači cijeli taj uviđaj i da je napravljen, tako da evo već drugu godinu od našeg zahtjeva nismo dobili podatke da bi mogli, znači udruga HVIDRA Vinkovci, pokrenuti kaznenu prijavu protiv zapovjednika paravojnih snaga u Mirkovcima. Što mislite, u čem je zastoj? Ne mogu, nemam nikakvih informacija, ne mogu ništa reći, mi smo strpljivi, čekamo, znači službeno da dobijemo da bi mogli pokrenuti ono zaista da oni koji su ovo napravili da iz zaslužena kazna da ih stigne, da li sada ili za 10 godina, ali da mi napravimo ono što je se zaista trebalo napraviti, da svi koji su činili zločin moraju odgovarati. Osim obitelji suboraca poginulih branitelja, predstavnika udruga proisteklih iz Domovinskog rata te grada i županije, komemorativnom skupu nazočili su i predstavnici Sabora te Ministarstva branitelja. Ovo je tek jedna od tužnih obljetnica koja slijedi nakon Borova sela, a koja uza sve ostale podsjeća kojim je putem Hrvatska došla do slobode. Ovo je jedna od mnogih obljetnica poginulih hrvatskih branitelja u Republici Hrvatskoj. I dakako da je to događaj koji mora imati svoju tradiciju i koji se mora i u buduće, kao i svi takovi događaji, obilježavati. Jer upravo, dakle, dignitet Domovinskog rata, vrednote koje su iz njega proistekle, ne smiju se zaboraviti. One moraju biti prezentirane i mlađim naraštajima. To mora postati tradicija, jer to je jedini način, dakle, da oni temelji Hrvatske države koji su stvoreni na životima tih branitelja budu očuvani. Od Borova sela, pa evo i danas Mirkovaca i tako svaki mjesec sve do Božića obilježavanja datuma stradanja, pogibije naših vitezova, oni koji su branili Hrvatsku, dali svoje živote. I ovaj dio godine je uvijek u našoj županiji težak, uvijek su ta sjećanja, koliko godina prolazilo, uvijek teška, ali isto tako donose i ponos jedan i sjećanje na velike vitezove koji su dali svoje živote za državu Hrvatsku. Mnogi nazočni živo se sjećaju događaja na Privlačkom putu. Vi ste bili u bolnici kada su dečki došli, međutim vi ste mogli samo ustanoviti smrt. Da, nažalost, evo, tako je. Pratio sam cijelu tu akciju iz hitne pomoći jer sam cijelo vrijeme radio i čekao rezultate zapravo i gledao da li ćemo moći pružiti pomoć. Međutim, evo, kasnije su nam javili da dođemo po poginule. Tako da je to jedan zapravo jedan od teških dana u mom radu u hitnoj službi, ali inače u povijesti grada Vinkovaca, jer ova akcija je bila najvećim dijelom usmjerena na obranu grada Vinkovaca, odnosno čuvanje građana i protiv terorističkih napada koji su se prvi počeli zapravo odvijati baš prema gradu Vinkovcima, da prizazivati žrtve. To jutro došli su autobusom ta županjska, vod iz Županje, županjska satnija i ja sam ih dočekao i zapravo evo tu smo se kod silosa rastali i otišli su prema Mirkovcima i onda naravno evo poslije se čulo da su u akciji poginuli neki naši suborci, prijatelji. Ovakva obljetnica zaslužila je puno veću pažnju hrvatske javnosti, istaknuo je Čuljak. I držim da ovu akciju treba obilježiti kao i sve druge u kojima su stradali naši hrvatski branitelji, da treba dati veći značaj i da ovdje moraju biti i svi drugi mediji, ne samo lokalni mediji, nego da moraju nazočiti svi mediji iz cijele Hrvatske i zapravo Hrvatska se mora pokloniti žrtvi ovih 12 ubijenih ovdje u Mirkovcima.
A evo, ono što je bila želja i tih naših poginulih branitelja je naravno stvaranje Hrvatske države, obrana Hrvatske države, i oni se nisu štedili za Hrvatsku državu i dali su ono što su najviše mogli, svoje živote. I zato evo očekujem da u narednim godinama se napravi jedan pomak u organiziranju ove obljetnice i ovog sjećanja naše hrabre vitezove koji su dali živote i ovoj akciji u Mirkovcima. Treba to dignuti na veću razinu, to je za državu. Ipak smo mi tu, da ne kažem, goloruki došli za državu, da pravimo državu. I sad kad je napravi za država, to neki to lako brzo zaboravljaju. I niko to ne spominje, ne sjeća se toga. Ipak je tu 12 mladi dečki, ostalo žena, djeca iza njih, pa to tako brzo, ne znam, mi smo taki da brzo zaboravimo to. A zaboravili su to, čini se, i oni koji su na bilo koji način odgovorni za ovaj zločin. Kako i ne bi kad danas mirno šetaju bez straha od ikakve kazne. Vijećnici Gradskog vijeća Županja i ovoga su se puta bavili tematikom oko slučaja Zois, koja prema riječima gradonačelnika još neko vrijeme neće biti riješena. O toj temi ponešto su imali nadodati oporbeni vijećnici, a nedostajalo nije niti pitanja za trajanje aktualnog sata. Također raspravljalo se i o kreditnom zaduženju Županje za 8 milijuna kuna, od kojih bi se 6 izdvojilo za infrastrukturne projekte, a 2 milijuna kuna za smanjenje gradskog duga. U Otočkoj i Rokovačkoj župi upriličene su mlade mise. Josip Levaković iz Rokovaca i Ivica Tola iz Otoka započeli su svoj svećenički put uz nezaobilazan blagoslov roditelja i potporu mještana. Zahvaljujući vertikali, grad, županija, država, poljoprivredno-šumarska škola iz Vinkovaca uspjela je doći do sredstava od 8 milijuna kuna za projekt navodnjavanja 52 hektara ogledno edukativnog zemljišta. Zahvaljujući natječaju javne nabave, za cijeli zahvat u konačnici je bilo potrebno 6,5 milijuna kuna za radove koje je izvela Vodoprivreda. Riječ je o projektu značajnom za edukaciju učenika škole, ali i poljoprivrednih proizvođača u okolici, jer će sustav biti demonstracijski i edukativni centar županije. Da Europska unija nosi mnoge prednosti kada je riječ o zapošljavanju, uvjeriti se i to vrlo brzo mogu oni željni usavršavanja, i to u Irskoj. Ta mogućnost nudi im se programom Agencije za mobilnost i programa Europske unije, koja u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, a kroz program cjeloživotnog učenja, osigurava sudjelovanje u projektu stručnog usavršavanja na 4 tjedna u Dublinu. Kandidati će, radeći u svojoj struci, dobiti novo iskustvo i potrebna znanja, a sve uz stručno vodstvo u odabranim tvrtkama. Općina Lovas je u suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom, općinom Tompojevci, uredom za međunarodnu suradnju Tintl te udrugama s područja mjesta uključenih u Tintl uspješno kraju privela realizaciju regionalnog poslovnog centra u Lovasu. Financiran je iz IPA 3 poslovna infrastruktura predpristupnog fonda, čija je ukupna vrijednost veća od 500 tisuća eura, od čega je 75% financirano od strane Europske unije. O projektima uređenja dva gradska, ali periferna lokaliteta Trbušanaca i Sopota, odnosno prijedlogu nacrta urbanističkog plana uređenja, održane su prethodne rasprave. Ovi lokaliteti vrhunskog su potencijala, no zbog objektivnih razloga do sada nisu bili iskorišteni. Ponuđenim rješenjima od strane grada, koja ne bi trebala biti upitna, od perifernih gradskih cjelina dobili bismo samo održivi sadržaj koji bi koristio stanovnicima, gospodarstvu te turizmu. Nakon državne mature, na onima koji žele nastaviti obrazovanje, odabir je željenih fakulteta. Upisi su u tijeku, a na sjednici Senata Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku istaknuto je zadovoljstvo brojem prijavljenih pristupnika, a budućih studenata prema prioritetu prvog i drugog izbora studija. Kada je riječ o plaćanju školarine, na sjednici Senata donesene su nove odluke, odnosno novi 1-2-3 model participacije studenata u troškovima studiranja. U nove prostorije u bivšoj osnovnoj školi Ivana Mažuranića u Vinkovcima sada je uselila udruga za osobe s invaliditetom Bubamara. Ulazak u novu zgradu za udrugu koja broji preko 1000 članova svakako je korak naprijed s obzirom na broj aktivnosti kojima upotpunjuju slobodno vrijeme, ali i unaprijeđuju kvalitetu života osoba s invaliditetom.
Povodom Dana grada u gradskom kazalištu održana je svečana sjednica gradskog vijeća, uz to što je na sjednici još jedanput istaknuta bogata povijest grada na Bosutu, govora je bilo i o aktualnoj situaciji, kao i drugdje problema ima, a vezani su uglavnom uz ekonomsku krizu i veliku nezaposlenost. Na to upozoravaju i građani koji su ipak zadovoljni gradom u kojem žive, a u koji se evidentno ulaže, o čemu svjedoči i nedavno potpisan sporazum s Ministarstvom regionalnog razvoja i europskih fondova. I dok je u Vinkovcima sjednica gradskog vijeća bila svečana, u Vukovaru je sazvana izvanredno, a tema je ponovno bila izgradnja zatvorenog kupališta. Nakon raznih peripetija, na ipak održanoj sjednici odustalo se od izgradnje zatvorenog kupališta. Jedini mogući novi bazen koji bi mogli dobiti Vukovarci bit će otvorenog tipa. Ovoga vikenda Vinkovačko izletište i uzgajalište divljači Kunjevci okupirale su plemenite životinje, konji. Riječ je naime o 6. konjičkoj reviji, čiji je domaćin grad na Bosutu, koja se ujedno održava u okviru drugih vinkovačkih konjičkih dana. Tako je tijekom dopodneva upriličeno 4. kolo u jednopregu i dvopregu Croatia Kupa Republike Hrvatske za seniore, a natjecatelji su odmjerili snage u dresuri i vožnje preciznosti. U okviru drugih konjičkih dana u Vinkovcima upriličen je i edukativni dio programa na temu zaprežnog sporta, a posjetitelji su mogli uživati i u zabavnom dijelu koji je obuhvatio mogućnost jahanja, vožnju kočijom, no i glazbeni dio. U središtu Županje mogli su se vidjeti najljepši retro primjerci metalnih ljubimaca na 4 kotača, a našao se tu i pokoji primjerak motora. Ovi retro primjerci starije Županjce vratili su u mladost, dok su one nešto mlađe generacije brže bolje iskoristile priliku i uživale u interijeru oldtimera. Jedan od najposjećenijih bio je legendarni Fićo.